Kad tamo završi, kreće se tu spašavanje i evakuiranje. Će biti požar. Znaš šta, ajde ja reći ovoga. Ajmo brzo zvati. Nek ona brzo zove se jedan. Molim? Evo, ravnateljice, me čujete? Ma slušajte, evo ovdje vidimo dim ide iz kotlovnice. Aha, dobro. Mislim da bi trebali pozvati službu 112 obavijestiti. Nemojte prilaziti kotlovnici, ostanite tu vani. Dobro. Hvala lijepa, sad ću ja zvat Mladena, ne morate ga vi zvati. Ajde, hvala, bog bog. Halo, Mladene, ravnateljica je. Ma evo upravo me je sad nazvala socijalna radnica da prolaze kraj kotlovnice i da iz kotlovnice sutija dim i ona misli da je požar. Ajde, ja te lijepo molim, aktiviraj evakuacijski plan ustanove i idi isključi struju. Ajde, vidimo se ispred kotlovnice. Centar 112 Zadar. Vježba Dom i sigurnost Zemunik 2009. Davorka Trčević pri telefonu, ravnateljica Doma za odrasle osobe Zemunik. Naša kotlovnica je u požaru, čuje se dim, kotlovničar je ušao unutra i ne izlazi. Ja vas lijepo molim, obavijestite sve nadležne službe. Hoćemo gospođo, primili smo dojavu, poslaćemo hitnu vatrogasce i policiju. Policija, izvolite. Poštovanje, centar 112 Zadar Bezinović službujući. Vježba Dom i sigurnost Zemunik 2009, eksplozija i požar u kotlovnici Doma za odrasle osobe u Zemuniku. Ima ozlijeđenih osoba, obavješteni vatrogasci, hitna, potrebna je vaša nadležnost. Halo? Gospodin Marušić? Je? Halo? Halo, je? Jeste? Je? Centar 112 Zadar. Vježba Dom i sigurnost. Dobro? Razumite? Dobro je. Dobili smo dojavu iz Doma za stare i nemoćne iz Zemunika. Radi se tamo o jednoj havariji. Došlo je do eksplozije u kotlovnici, do požara i eksplozije. I mi smo o tome obavijestili hitnu, policiju i interventnu postrojbu vatrogasnu. Pratimo vježbu. Tako da vam dajemo to na znanje. Dobro, mi vježbu pratimo i sve promjene i sve potrebe ako što treba javite, stožer, mi smo spremni. Dobro, drago nam je. Centar 112. Evo ovako, imamo požar kotlovnicu u domu za nezbrinute u Zemuniku, imamo jednog omestašenog, došla hitna pomoć, treba ga izvaditi vani, postoji mogućnost da dođe do eksplozije plinske stanice koje neposrednoj brzini, trebalo bi izvršiti evakuaciju ljudi iz doma, ima nepokretnih na višim katama pa bi trebalo angažirati gorsku službu spašavanja i DIP-u Zadar. Znači potrebno izvršiti evakuaciju, angažirati gorsku službu i dodatne snage DIP-a. Da. Dobro. Primili na znanje, dio Bog.
Centar 112, malo Dobar dan. hvali u svezi vježbe Dom i sigurnost Zemunik. Davorka Crnčević pri telefonu. Po procjeni zapovjednika vatrogasne postrojbe koja je na terenu u vašem domu, potrebno je da izvršite unutarnji plan zaštite i spašavanja evakuacije članova. Korisnika. Da, hvala lijepa. Je. Plan evakuacije i spašavanja je aktiviran, pripremamo korisnike za evakuaciju. Dobro, Hvala, živjeli Bog. čujemo se, Bog. Dobar dan, Centar 112 Zadar Bezinović ili gospodin Josip Marušić. Jeste. Ovako, vježba Dom i sigurnost Zemunik 2009, znate situaciju, javili smo malo prije o čemu se radi, potrebno je aktiviranje vanjskog plana evakuacije koji imate u općini. Radi se o evakuaciji doma, korisnika doma za odrasle osobe u Zemuniku. Primljeno i idemo u realizaciju. Živjeli Bog. Živjeli Bog i tako. Vježba Dom i sigurnost. Gospodin Galac? Da, dobar dan. Došlo je do havarije u domu za stare i nemoćne u Zemuniku. Ima ozlijeđenih, mi smo poduzeli sve radnje koje je trebalo sada s policijom, hitnom i vatrogascima, međutim traži se i vaš angažman Crvenog križa. U redu, evo, spremni smo na pomoć, spremni smo na uključivanje u akciju. Šaljem ekipu za podizanje šatora, 4 čovjeka, krevete za postaviti u šator za lakše ozlijeđene i šaljem ekipu prve pomoći